nama je novi nogometaš Zrinskog, Marko Tešija. Evo, Marko, na početku razgovora kaže nam kako je došlo do ponovne suradnje između tebe i Zrinskog, s obzirom da si 2015. godine bio u Zrinskom. Pa dobar dan za početak. Došlo je tako da je bio se sad u Grčkoj godinu dana, ima se još godinu dana ugovora. Nisam tija dole ostajat u drugoj ligi, jer pošto nismo izborili prvu ligu, igrali smo u baraž i nismo izborili prvu ligu. I došlo je do upita, jer sam zainteresiran za Zrinski, rekao sam naravno da jesam, vidio sam da su ušli dobro u sezonu, da se stvara dobra ekipa i eto tako došlo do nove suradnje. Rekao sam već kako si bio ranije u Zrinskom 2015. godine, a zanimljivo da nisi imao debi za momčad. Da, tu sam proveo 4-5 mjeseci i nisam nijedan put dobio šansu, eto tako se namjestio, bila je takva situacija. Ne krivim nikoga, ni sebe, ni trenera, tako jednostavno bilo, eto nadam se da će ovo biti puno uspješnije. Koliko si inače pratio do sada igre Zrinskog, poznaješ li možda neke od igrača koji danas nastupaju za Zrinski? Pa znam od prije, znam s Kamenaro sam igra, znam Tičinovića iz Splita i znam Barišića iz Splita, njih trojicu znam i vidio sam prošle godine da nije bila tako uspješna sezona kao ranije. Ali eto, vidio sam na početku sezone da je dobro krenilo i da se stvara nova dobra momčad i tudi. Koliko si inače pratio BiH Premier ligu? Pa i moram reći da nisam baš nešto puno, ali eto uvijek bi pogleda ko šta, ko je u vrhu, kako je, ono, uvijek je Zrinski bio tu u borbi za Europu, eto te prošle godine se desilo da nisu zborili Europu. Kažem nešto o svojim nogometnim početcima. Pa ništa, počeo sam u Splitu, u HNL-u sam igrao za Zagreb i za Split kad je bio, u drugoj ligi za Dugopolje i eto, nakon toga sam otišao u Sloveniju i Slovačke 2 godine i nakon toga Grčka, eto, došao sam ovdje. Gdje si možda pružao najbolje partije? Pa mislim da je u Slovačkoj bilo najbolje, u Trnavi, mislim da je bila moja najbolja sezona i godinu ranije u Senici, znači Slovačka je bila najbolja. Tvoje ambicije, adresu Zrinskog? Pa moje ambicije, mislim da su iste kao i klubske ambicije, znači borba za vrh i ako je moguće uzeti naslov.